Pozdrav, moje ime Leonarda i danas ćemo se u Fit Pointu osvrnuti na jednu od najrasprostranjenijih dijeta na svijetu. Ako ste pomislili da je riječ o ketogenoj dijeti, pogodili ste. Govorit ćemo o tome što je ketoza, zašto je ova dijeta toliko popularna, koje su njezine pozitivne i negativne strane, te je li doista učinkovita. Činjenica je da često na internetu nailazimo na razne reklame poput smršavite 1 kg tjedno, želite li smršavjeti. Znamo kako to učiniti. Nakon što kliknete na ovaj oglas, možete biti preusmjereni na stranicu koja vam nudi čitav niz proizvoda s niskim udjelom ugljikohidrata ili čak gotov plan prehrane. Najčešće se naziva ketogena dijeta ili keto. To je u osnovi način prehrane s malom količinom ugljikohidrata i obratno velikom količinom masti. Dok u racionalnoj prehrani koristimo 45 do 55% ugljikohidrata, 15 do 20% proteina i do 30% masti, keto dijeta podrazumijeva samo 5% ugljikohidrata. Međutim, masti predstavljaju do 75% ukupnog unosa energije u keto dijetama. Ideja ove prehrane je prisiliti tijelo da sagorijeva masnoće kao izvor energije jer tijelo ima malo ugljikohidrata. Oni se obično pretvaraju u glukozu koja se zatim transportira u tijelo i obično je najbolji izvor energije. Ako vam ovakva prehrana zvuči primamljivo, trebali biste znati nekoliko stvari. Prije svega, koliko god vam dobro zvučalo, daleko je od idealne za vaše tijelo. Kada tijelo prestane razgrađivati ugljikohidrate za energiju i umjesto toga koristiti masti kao zamjenu, javlja se metabolički fenomen zvan ketoza. Njegova je bit tvorba ketona, organskih spojeva koji u malim količinama služe kao zamjena za šećere. Međutim, ako se ketoni brzo proizvode u tijelu i nakupljaju u krvi i mokraći, to može dovesti do ketoacidoze. To se odnosi na postupak kojim dolazi do promjena u funkciji jetre i drugih važnih organa koje energija iz ugljikohidrata normalno opskrbljuje. To rezultira njegovom narušenom funkcijom. Drugo. U stanje ketoze možete doći i bez pridržavanja ketogene dijete. Postoje čak tri načina koje vam mogu pomoći u razgradnji masti u tijelu. Prva je gladovanje. Već 400. godine prije Krista Hipokrat je otkrio učinke ketoze. Propisao je liječenje gladovanjem pacijentu koji je bolovao od napadaja vrlo sličnih epileptičnim. Post je smanjio napade zahvaljujući upotrebi masti kao izvora energije za tijelo. Ovo su prvi dokazani učinci ketoze na metaboličke promjene. Dakle, ako prestanete uzimati hranjive sastojke, vaše će tijelo za nekoliko desetaka sati doći u stanje ketoze. Druga metoda je već spomenuto pridržavanje keto prehrane. U tom slučaju ne morate slijediti strogi štrajk glađu, već samo značajno smanjiti unos ugljikohidrata. Treći, možda i najjednostavniji način je suplementiranje ketonima. Na tržištu postoje prehrambeni dodaci koji vam pomažu u prijenosu ketona u vaše tijelo. To su uglavnom dodaci koji ubrzavaju proizvodnju ketona, ako već slijedite ketogenu dijetu. Međutim, ovo su relativno novi proizvodi i stoga ne postoje relevantne studije na ljudima koje bi potvrdile učinke keto dodataka prehrani na ketozu. No moguće je da će u budućnosti takvi dodaci prehrani imati iste učinke kao i ketogena dijeta. Želite li znati zašto je ketogena dijeta tako popularna? Jer njome doista možete značajno smršavjeti. Molimo, poslušajte ovaj dio prije nego što počnete osjećati se oduševljeno. Učinci ketogene dijete otkriveni su kao nuspojava. Ketogena dijeta koristi se u medicini više od 100 godina, a 1911. godine prvi put se koristi za liječenje epilepsije. Kasnije je utvrđeno da su pacijenti koji su podvrgnuti keto dijeti izgubili na težini tijekom liječenja. Posebno su njezin šarm otkrile i poznate osobe i profesionalni sportaši poput Gwyneth Paltrow, Kim Kardashian i LeBron Jamesa. Oni promoviraju keto dijetu kao svoj plan prehrane za mršavljenje, održavanje težine i poboljšanje sportskih performansi. Međutim, zbog zdravstvenih razloga oni također uključuju ketogeni stil prehrane u svoju dijetu samo u kratkotrajnim intervalima. Kao što je slučaj s dijetama, keto dijeta je doživjela nekoliko promjena i poboljšanja. Zahvaljujući tome, možete birati između 4 vrste keto dijete. Razlikuju se u unosu važnijih makronutrijenata. To uključuje standardnu ketogenu dijetu s malim unosom ugljikohidrata 5 do 10%, srednjim unosom bjelančevina 20% i visokim udjelom masti 70 do 75%. Nadalje, vrlo je popularna ciklična ketogena dijeta u kojoj se dani kada konzumirate hranu s niskim udjelom ugljikohidrata izmjenjuju s danima kada jedete hranu s visokim udjelom ugljikohidrata. Evo jednostavnog primjera.
Sljedeće te dijetu s niskim udjelom ugljikohidrata 5 dana, a hranu s visokim udjelom ugljikohidrata 2 dana. Treća vrsta je ciljana ketogena prehrana, gdje tijekom dana treninga jedete prehranu bogatu ugljikohidratima, a tijekom dana kada ne trenirate slijedite prehranu s malo ugljikohidrata. I posljednja vrsta je visokoproteinska ketogena dijeta, koja je slična standardnoj ketogenoj dijeti. Međutim, sastoji se od prehrane s većim udjelom bjelančevina, koji čine 35% unešenih makronutrijenata. U tom slučaju unosite 60% masti i 5-10% ugljikohidrata. Dakle, već znate kako funkcionira ketogena dijeta. Pogledajmo sada njezine prednosti i nedostatke. Prva prednost je spomenuti gubitak kilograma. Budući da tijelo kao izvor energije koristi masnoću umjesto ugljikohidrata, višak kilograma može se brže istopiti. Ali jedna stvar se mora spomenuti i ja ću vam to i reći. Molim vas, nemojte zaboraviti da se nakon što završite s keto dijetom, kilogrami mogu jednako brzo i vratiti. Još jedna prednost je već spomenuto smanjenje simptoma epilepsije. Nekoliko studija pokazuje da je keto dijeta vrlo učinkovita u ublažavanju i kontroli napada izazvanih epilepsijom. Međutim, ona ne liječi ovu bolest. U nekim je slučajevima učinak keto dijete na epileptičke napade je čak i jednak onome kada pacijenti uzimaju antiepileptičke lijekove. Niži unos ugljikohidrata u prehrani također može pomoći i uklanjanju šećera u krvi, smanjujući potrebu za proizvodnjom inzulina. Međutim, kod osoba s dijabetesom proizvodnja inzulina ne funkcionira pravilno, što narušava sposobnost tijela da učinkovito koristi ugljikohidrate i podiže razinu šećera u krvi. Pokazalo se i da je keto dijeta učinkovita u rješavanju ovog problema. Kao i svaka dijeta, keto uz pozitivne strane ima i niz nedostataka, a njih moglo bi se reći ima još i više. Ketogena dijeta sigurna je za zdrave ljude, ali mogu se pojaviti razne nuspojave kada se tijelo prilagodi niskom unosu ugljikohidrata. Ugljikohidrati su vrlo važni za izgradnju mišićne mase jer se djelomično pretvaraju u glikogen koji se pohranjuje u mišiće i pomaže u njihovom rastu i obnavljanju. Kada vaše tijelo uđe u ketozu, počet ćete gubiti nakupljene ugljikohidrate iz mišića, smanjujući tako količinu mišićne mase. Glavni simptomi dugotrajnog stanja ketoze također uključuju ketogenu gripu koja primjetno podsjeća na uobičajenu gripu. Prati ju vrućica, mučnina, povraćanje glavobolja i umor. Česta nuspojava ketoze je i zadah iz usta koji se javlja jer ketoni napuštaju tijelom dahom i mokraćom. Ketogena prehrana također zabranjuje konzumaciju voća i određenog povrća. Oni sadrže puno vitamina, minerala i vlakana, čiji nizak unos može imati nekoliko nuspojava. Nedostatak vlakana u prehrani također može uzrokovati neugodnu obstipaciju. Nizak unos ugljikohidrata također negativno utječe na trudnice i dojilje ili na tjelesnu težinu vašeg djeteta, njegov razvoj i može ga spriječiti u dobivanju važnih tvari. Uz to, keto može poremetiti redoviti menstrualni ciklus. Da stvar bude gora, ako odjednom prekinete ovu dijetu, vrlo je vjerovatno da ćete imati jojo efekt. Sada ste dobro informirani o prednostima i nedostacima, a ako odlučite započeti ketogenu dijetu, trebali biste znati o hrani čiju konzumaciju dopušta ova dijeta. Logično je da biste trebali isključiti hranu s visokim udjelom ugljikohidrata. To uključuje primjerice mahune, svježe voće, povrće, rižu, aromatizirana pića, slatku hranu, alkohol, peciva i kruh. Međutim, možete posegnuti za proizvodima bogatim masnoćama i proteinima. Možete uživati u hrani poput piletine, puretine ili govedine, ribe, povrća s malo ugljikohidrata, jaja, sira, punomasnog mlijeka i skute, sjemenki bundeve i sezama, orašastih plodova ili prirodnog maslaca od 100% orašastih plodova. Za koga je prikladna takva dijeta? Kratkoročno gledano, ketogena dijeta je učinkovit način za izgubiti nekoliko kilograma. Dakle, ako želite brzo mršavljenje s kratkoročnim učinkom, ketogena dijeta je nešto za vas. Ako patite od metaboličkih poremećaja, poput dijabetesa tipa 2 ili epilepsije, možete ih ublažiti ketogenom prehranom. Međutim, jasno je da ju trebate slijediti pod nadzorom iskusnog liječnika. Ali ako se ozbiljno bavite gubitkom kilograma i tražite dugoročno rješenje, ketogena dijeta nije pravi izbor za vas. Također je neprikladna za trudnice i dojilje ili žene s neredovitnim menstrualnim ciklusom. Keto dijeta se ne preporučuje čak ni aktivnim sportašima jer može uzrokovati gubitak mišićne mase. I stigli smo do kraja. Vjerujem da smo vam pomogli da shvatite kako funkcionira ketogena dijeta, pa možete odlučiti hoćete li ju isprobati ili ne. Međutim, imajte na umu da je najzdraviji način mršavljenja i dalje zajamčena kombinacija uravnotežene prehrane i vježbanja. Radujemo se što ćemo vas vidjeti u sljedećoj epizodi Fit Pointa. Čuvajte se!